ti Spider-Man visi oko katedral? Šta radiš ti? Nije ono što misliš. Imao sam nekog posla pa sam morao... Aha, sad kužim zašto ti Spider-Man nikad niste na istom mjestu. Pa ti si u stvari... Znaš šta, vodim te negdje pa ćeš vidjeti šta su super moći. Prema onom što vidim, uistinu je izumljeno odijelo superjunaka. Tako je, odijelo za superjunake zaista postoji, zove se Exopulse Molly odijelo. To je prvo odijelo za neuromodulaciju sa električnim pogonom koje je namijenjeno za ublažavanje tipičnih simptoma koji su povezani sa neurološkim stanjima. Namijenjeno je za djecu i za odrasle osobe. Odijelo je dostupno u Hrvatskoj od ove godine, pa tako mogu reći da je novitet na ovim prostorima. Kome sve namijenjeno? Odijelo je namijenjeno za osobe koje boluju od multiple skleroze, cerebralne paralize, osobe koje su imali moždani udar ili imaju neku vrstu neuroloških poremećaja koji manifestiraju iste simptome kao indikacije koje sam navela. Kako reagiraju osobe teže pokretljivosti nakon što probaju ovo odijelo? Većina osoba koje dođu na probu imaju već nakon prve probe izvrsne rezultate koji se manifestiraju kroz bolji opseg pokreta, brži opseg pokreta, isto tako kao i veću brzinu hoda i sl. Odijelo se ovdje može doći probati? Tako je, odijelo se može doći probati u prostorima Otoboka. Sa osobama koje dođu na probu rade terapeuti koji su certificirani za rad sa odijelom. Svi zainteresirani za probu mogu kontaktirati poslovnice Otoboka ili mogu dobiti više informacija na našim web stranicama. Pretpostavljam da je posebno zanimljivo raditi s djecom. S malom djecom je najljepše raditi. Kada mala djeca dolazi na probe, njima komuniciramo da će obući odijelo za pravog superjunaka i da će postati Batman i Spider-Man i sl. Od čega boluješ? Od cerebralne paralize. I da vam kažem da nije nimalo ugodno, znači 24 sata si u kolicima, se može tako reći. Ja mogu malo hodat, ali nije to onoliko koliko bi ja htjela, nije ni u pola. Odijelo inače se sastoji od gornjeg i donjeg dijela, od hlača i od jaknice. I ona u sebi iznutra ima 58 elektroda, znači što dolje, što na gornjem dijelu. Te elektrodice stimuliraju 40 ključnih mišića na tijelu. Preporuka što se tiče nošenja je svakih 2 dana, odnosno 48 sati, 60 minuta. Adriana nam je jedna od prvih korisnica što se tiče testiranja samog odijela. I pomak kod nje je bio stvarno prvi puta, ali stvarno baš emotivan i za nju i za roditelje i za nas kao terapeute. Kod nje se opseg pokreta povećao, pa ja bih rekla za 20-30% sigurno. Ja sam si to složila u glavi da mi je on pokazao, znači da moji snovi mogu postati stvarnost, a moj san je da prohodam i da jednom stanem u štikle.